Dragi knjigoljupci, dobro mi došli u novu epizodu serijala Dnevnik čitanja u kojoj vam predstavljamo knjige iz naše knjižare Pogled u drugi svijet. Danas sam odabrala predstaviti vam serijal slikovnica u kojima je glavni lik David. Po čemu su one posebne? Posebne su po tome što David je stvarni dječak. Prva slikovnica nastala je kada je David bio tek u vrtiću, a posljednja, barem za sada, je slikovnica u kojoj je David već u školi. Dakle, pratimo zapravo njegov rast i razvoj, ali ono što je još zanimljivije, pratimo njegove dogodovštine i važne trenutke u životu u kojima on puno toga i uči. Tako je prva slikovnica iz serijala posvećena prijateljstvu, David i usisivač Šaša, slikovnica koja nam govori o tome kako biti dobar prijatelj, kako se dobro i lijepo, pažljivo odnositi prema svojim prijateljima i ne iskorištavati ih. Zašto to kažem ne iskorištavati? Zato što je David upravo tu lekciju naučio u odnosu sa Šašom. Šaša je bio i još uvijek jest njegov plišanac, dragi prijatelj, kojeg je on nosio, kako kaže autorica Maja Cimbal, ujedno njegova tetka, nosio ga je uvijek sa sobom posvuda. I tako je Šaša bio njegov najvjerniji i najbolji prijatelj, međutim, David bi uvijek rekao da Šaša će to pospremiti, Šaša će to počistiti i uvijek bi Šaši ostavio da on posprema i pokuplja njegove igračke, posprema po stolu, usisava mrvice i slično. David je smatrao da Šaša zapravo uživa u tome, no Šaša je uživao najviše u zajedničkom radu, odnosno u druženju. Kada je Šaša shvatio da sve je prepušteno upravo njemu, Šaša se malo i naljutio, pa nije htio više to raditi. David je tada shvatio da se neprimjereno ponaša prema svome prijatelju i tada je shvatio da mu mora pomoći. Tada su oni odlučili zajedno čistiti i pospremati igračke, pospremati po stolu i tu je zapravo njihovo prijateljstvo postalo još jače i snažnije. Zanimljivo je to da je Maja kao autorica ove slikovnice pripremila ne samo priču nego i pjesmu, i pjesme su te koje čine posebnom upravo ovaj serijal. Dakle, uglazbljene pjesme koje možete slušati zajedno sa svojim mališanima, a vjerujem da će i oni naučiti stihove koji su zapisani u slikovnici, i do same pjesmice možete doći skeniranjem QR koda u samoj slikovnici. Maja je znala da mališani su nestrpljivi i da njima nije dovoljno samo pročitati priču, nego oni žele još nešto više, i tako je pripremila i bojanke uz svaku od slikovnica, male bojanke s kojima će se mališani zabaviti dok čekaju u redu ili pak na nekakvim dužim putovanjima. Sljedeća u nastavku, zapravo u serijalu tih slikovnica posvećene Davidu i njegovim životnim dogodovštinama je priča David i Seka Vita. Naime, David je u jednom trenutku svog života dobio sestru i tada se pitao ne samo kako biti dobar stariji brat prema svojoj sestri, nego isto tako zašto mama i tata više ne dolaze i nisu stalno s njime, nego zašto oni svu svoju pažnju usmjeravaju na malu Seku. Nije mu to sve skupa bilo pretjerano jasno i čak se malo i naljutio. Međutim, mama i tata su onda sjeli s njime i objasnili mu da njegova sestra sada u ovom trenutku traži malo više pažnje, no da on uvijek kao dobar veliki brat može biti s njima i može im pomoći. Tako je David naučio kako biti dobar brat, i ne samo brat, nego kako biti dobro dijete, dobar sin i pomagati svojim roditeljima. Ova slikovnica je odlična baš kada u obitelj dolazi prinova, a stariji brat ili starija sestra su još uvijek na neki način mali i teško shvaćaju što se to događa u obitelji i koje su to nove promjene. Ova slikovnica pomaže djetetu shvatiti da može računati na svoje roditelje unatoč tome što moraju biti malo više posvećeni novom članu obitelji. Kao i prethodna, i ova slikovnica nam dolazi u kombinaciji sa bojankom, tako da uvijek je zabavno bojati i oslikavati omiljene likove, i to ne samo kod kuće kada smo možda čak i malo bolesni ili moramo biti kod kuće,
nego isto tako i na putovanjima tijekom čekanja u redovima i sl. Najnovija slikovnica iz ovog serijala je Zelena novalja koja je objavljena prošle godine, odnosno 2025. Nešto drugačije, odnosno ovog se puta autorica odlučila za tvrdi uvez. Isto tako je bogato ilustrirana slikovnica koja nam donosi edukativnu priču o tome kako sortirati otpad i isto tako kako štediti vodu, kako se dobro ponašati prema prirodi. U ovoj slikovnici David kao stariji brat koji već sve to zna uči svoju sestru Vitu o svim tim stvarima. Tu je naravno i prijatelj Šaša koji nam uvijek donosi zabavne trenutke. Ono što je zabavno, odnosno dobro u toj kombinaciji slikovnica jest to što uvijek imaju i pjesmicu i nekakvu interaktivnu ili bojanku ili knjižicu zagonetki kao što je i ovaj put, i to je mala knjižica ne samo kao bojanka već i donosi i zagonetke i križaljke koje onda starija djeca već mogu samostalno rješavati. Ova je mala interaktivna bojanka i knjižica zapravo poklon uz slikovnicu Zelena novalja, dakle čuvari prirode, i na taj način Maja nam pomaže da ne samo da čitamo knjige i priče, nego da ih i na neki način učvrstnemo, njihove poante, njihove poruke da učvrstnemo u svima nama. Maja nam sprema uvijek nešto novo, za svaku godinu priprema otprilike 2 naslova, tako da nikada nam nije dosadno u avanturama koje nam pružaju David, njegova seka Vita i prijatelj Šaša. Veselimo se novim pričama koje ćemo vam također predstaviti na ovom kanalu. Ako želite saznati više o ovim slikovnicama, potražite ih u našoj knjižari Pogled u drugi svijet. Linkovi su ispod u opisu ovog videa, i ako trebate bilo kakvu preporuku ili imate pitanje oko slikovnica, slobodno pišite u komentarima. Veselimo se druženju u novom izdanju, u novoj epizodi Dnevnika čitanja, a do tada lijep vam pozdrav!